Umirovljenici u Federaciji Bosne i Hercegovine uskoro bi trebali dobiti jednokratnu novčanu pomoć. Iako se još ne zna točan iznos, iz Saveza umirovljenika su tražili da se isplati u iznosu od 200 maraka za one koji primaju mirovinu do 1000 maraka, a iznad 1000 po 100 maraka. Naša ekipa je provjerila što umirovljenici misle o tome. Vijest o isplati jednokratne novčane pomoći umirovljenici su dočekali pomalo skeptični. Zbog brojnih neispunjenih obećanja, pušu i na hladno. Lažu, svi lažu. Svi lažu. Pomogne svašta, pomogne li tebi stoje na platu? Pa eto, predizborna bona šta ti. Ne vjerujete znači u to? Ko će vjerovat, bona? Ko će vjerovat sa mi kao bujima? Ne vjerujem. Sve produžavaju ovo ono dok nešto ne smučkaju. Ne vjerujem. Kad dobijemo, onda ću vjerovati. Eto. Ne bi bilo loše. Jer mi u federaciji do sad nismo nikada dobili nikakvu potporu umirovljenici, nažalost. Na ovakve današnje cijene, na ovakav skupi život, bar da smo nešto dobili, kao što se dobiva u susjednim zemljama. Ova pomoć bi trebala biti isplaćena nakon što Vlada federacije usvoji rebalans proračuna koji je trenutno u fazi izrade. Iako još nije utvrđen točan iznos jednokratne pomoći, u resornom ministarstvu ističu kako će novčanu potporu primiti svi umirovljenici u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ja se nadam da će to desiti što prije, a vjerovatno sa narednom isplatom penzija da će ići i ta jednokratna novčana pomoć. U kojem iznosu to još uvijek ne mogu da kažem. Mi smo predložili razne modele, imamo nekoliko opcija, znači isplate jednokratne i novčane pomoći, ali naravno sve to moramo usaglasiti sa Ministarstvom financija. Isplata jednokratne novčane pomoći jedini je zahtjev umirovljenika koji je Vlada Federacije odlučila usvojiti. Podsjetimo kako je Savez umirovljenika tražio izvanredno usklađivanje mirovine od 7% u tekućoj godini, te žurnu izmjenu pravilnika o redovnom usklađivanju mirovina. No iz Mostarske udruge umirovljenika Neretva kažu kako su i ti zahtjevi više nego skromni, osobito za primatelje najniže mirovine, kojih je u federaciji oko 80%. Evo i da su usvojili sve tri ove točke, odnosno sva tri zahtjeva umirovljenika, povećanje mirovina od 7% iznosilo bi za najmanje mirovine, znači koje su sada 573 marke, iznosila bi 40 maraka. Sada je samo evo da podsjetim gledatelje, naše prosječna neto plaća u Federaciji Bosne i Hercegovine za, mislim, 8. mjesec bila 1387 maraka, što znači da bi najniža mirovina sada, koja je 573 marke, trebala da bude najmanja 700 maraka, da bi dosegla 50% prosječne neto plaće u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ukoliko se usvoji prijedlog Saveza umirovljenika, jednokratna novčana pomoć bi iznosila 200 maraka za one koji primaju mirovinu do 1000 maraka, a iznad 1000 po 100 maraka. Uz svakodnevni rast cijena svih životnih namirnica, umirovljenici poručuju kako su im potrebna dugoročna rješenja, a ne privremene ili jednokratne mjere.